Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Županijskom impulsu. Dok se ugostitelji svakodnevno žale zbog loših rezultata nego što su očekivali s Dubrovačkog aerodroma, drugačija priča. Zračna luka Dubrovnik bilježi izvrsne rezultate i iz uprave otkrivaju kako štrajkovi na pojedinim europskim aerodromima ne samo da ne utječu uvelike na njihov rad, već se iz dana u dan približavaju starim rekordnim brojkama. Niz kolektivnih štrajkova i prijetnji većim prosvjedima kao i prekidima rada diljem Europe u raznim se sferama preslikavaju i na Hrvatsku. Stoga brine i činjenica da je zbog štrajka zemaljskog osoblja koji se buni zbog radnih uvjeta te traži obnovu kolektivnog ugovora, u vikendu za nama otkazano više od 1000 letova s polascima i dolascima u talijanske, ali i belgijske zračne luke. Odražava li se trenutačna situacija i na Dubrovački aerodrom, provjeravamo iz prve ruke. Pa što se tiče otkaza letova, preusmjeravanja takvih sličnih situacija, nema izravnog utjecaja. Na nas uvijek postoji izravni utjecaj na putnike, pa se to jednu ruku pretoči i na nas. Prije svega mislim na prtljagu koju putnici vrlo vjerojatno u takvim situacijama izgube, pa onda naši djelatnici se susretnu sa velikim brojem putnika koji traže svoju prtljagu koja je ostala na drugim aerodromima i onda imamo jedan značajan dio možda povećanog posla u tom aspektu našeg ureda za izgubljenu nađenu prtljagu koji idući par dana nakon takvih događaja ima značajan broj upita i slično. Dubrovnik ovog ljeta ima direktne letove prema nekoliko desetaka zračnih luka diljem Europe i svijeta, pa štrajk u pojedinim europskim zemljama, kako navodi Lukšić, ne bi trebao ostaviti traga na Dubrovačkom aerodromu. Znači, govorimo više od 45 prijevoznika u redovnom međunarodnom zračnom prometu, a samim time logično je da je velik broj međunarodnih destinacija. Mi trenutačno imamo, povezani smo sa više od 65 međunarodnih destinacija, to se naravno mijenja iz tjedna u tjedan, ovisno o nekim čarter letovima i slično, ali u redovnom zračnom prometu imamo velik broj međunarodnih destinacija i s time smo izrazito zadovoljni. Kroz zračnu luku Dubrovnik u lipnju je prošlo više od 313.000 putnika, dok ih je prošlogodišnjeg lipnja bilo svega 59.500. Sve dovodi do zaključka kako se polako, ali sigurno približavamo brojkama iz rekordne 2019. Pa, na primjer, dosta zanimljivo, popunjenost zrakoplova u 2023. je jako dobra. Počeli smo ožujku sa nekih 70-71% prosječne popunjenosti na razini mjeseca. U lipnju smo, na primjer, dosegli 80%. Kada uspoređujete to sa rekordnom godinom koja je bila 2019. u lipnju smo imali tada 82%, ali na primjer tada su nam svibanj i travanj bili loši u odnosu na 2023. U srpnju smo primijetili da je čak nešto bolje, naravno u prvih 17 dana je teško projicirati za cijeli mjesec, ali ono što je trenutno da je iznad 84%. U prilog im ide i činjenica da je grad redovnom linijom ponovno povezani sa Sjedinjenim Američkim Državama. Dubrovniku pridonosi najviše kao u ime, zapravo stvarajući i povećavajući još ime, snažnost imena Dubrovnika, odnosno brenda, ako bi se moglo tako izraziti. Omogućuje nam konektiranost praktički sa svim zračnim lukama u SAD-u i to se vidi na popunjenosti tog zrakoplova koje je kontinuirano bez obzira početak sezone, kraj sezone ili srce sezone iznad 90%. Slične brojke, kako kaže Lukšić, očekuju i u kolovozu i rujnu, dok je listopad ovisno o godini povijesno slabiji. Broj putnika i operacija zrakoplova, dodaje, ide prema zacrtanim očekivanjima, vrlo slično 2018. godini, pa očekuju kako bi godinu mogli završiti s 2,5 milijuna putnika. Sezona je požara, diljem obale vatrogasci imaju pune ruke posla, no na svu sreću na širem dubrovačkom području do sada nema ozbiljnih intervencija. Ipak u slučaju požara dubrovački vatrogasci itekako su spremni, što su pokazali pred našim kamerama. Zvučni signal vatrogascima je znak za intervenciju. Situacije su to s kojima se dubrovački vatrogasci nose dugi niz godina. S požarima se posebice bore u požarnoj sezoni, a kako kaže zapovjednik dubrovačkih vatrogasaca Stjepko Krilanović, na dubrovačkom području nema problema. U nas je još to relativno mirno, tako da još smo u nekom iščekivanju i početku prave protupožarne sezone. Koje vozilo je određeno za što od ovih vozila što ovdje vidimo?
Znači ovo tamo prvo malo terenac, to je zapojeno vozilo, to uvijek ide. Za tehničke intervencije imamo ovo staro, tehničko imamo novo tamo koje je došlo. To su tehničke. Imamo za stari grad dva navalna i imamo za šumske požare, znači imamo cisterne, šumare, ali se to podojavi kako što onda izlazimo. Stoga i svako vatrogasno vozilo sadrži potrebnu opremu. U nesrećenih za automobile imamo hidraulični alat, pojaseve, jastuke za podizat aute i to ajmo reći tehnički, a šumska vozila su nam cijevi, armature, pumpe za izbaciti vodu na Srđ ili gdje treba već, potocima i tako. A upravo Srđ slovi kao jedno od najkritičnijih mjesta za izbijanje požara, posebice tijekom ljetnih mjeseci. Krilanović otkriva koji su još tereni opasni. Možemo reći da je nama najkritičnije područje, područje same granice. Znači, ako nama požar nastane iza granice, mi do njega ne možemo baš brzo doći kao što možemo doći na neke požare koji nastanu na našem području. Znači, moramo proći granični prijelaz, moramo proći te kontrole da bi došli do požara, on se za to vrijeme dosta razbukta. Drugi vid koji mi kritična područja, ne da su neka područja na kojim smo imali dosta požara, nego neka područja koja nam stoje na glavi su svakako naša petka, Srđ, to je neki dio koji bi trebali stvarno čuvati i paziti. Tijekom ljeta veliku ulogu igraju i vatrogasci sezonci koji su osposobljeni za gašenje šumskih požara. Prostora jer su to i mladi ljudi puni snage i puni volje, tako da oni su nekad u nekim situacijama još kvalitetniji kadar nego neki vatrogasac koji u svojim nekim poznim godinama. Sezonskih vatrogasaca ima otprilike 20, a mi im želimo što manje ovakvih scena. Godišnji financijski izvještaj, rezultati, usporedba s rekordnim godinama, ali i izazovi s kojima se svakodnevno susreću, samo su neke od tema na održanoj sjednici Gospodarskog vijeća Županijske komore Dubrovnik. Iako su u globalu županijski gospodarstvenici prošlu godinu završili pozitivno, veliki problem i dalje stvara nedostatak radne snage. 16. po redu proširena sjednica Gospodarskog vijeća Županijske komore Dubrovnik i ovaj put otvorila priliku za prikaz rezultata poslovanja poduzetnika Dubrovačko-neretvanske županije u godini za nama, ali i poslovnih izazova s kojima se trenutačno susreću. Predsjednica komore Nikolina Trojić ističe kako je vidljivo da je županijsko gospodarstvo tijekom 2022. u globalu poslovalo pozitivno. Rasli su nam i prihodi, rasli su brže od rashoda, gospodarstvo je ostvarilo dobit 60% veću, gubitak je pao i konsolidirani financijski rezultat je bio u plusu. Ono što je zapravo za istaknut, 65% trgovačkih društava je iskazalo dobit, njih 35% iskazalo gubitak. No unatoč tome sve djelatnosti su poslovale pozitivno, to je jako lijepa vijest. Gospodarstvo Dubrovačko-neretvanske županije tako je ostvarilo 1,8 milijardi eura ukupnog prihoda te 1,6 milijardi eura ukupnog rashoda. Ono što je za istaknut također jest da je prosječna neto plaća u trgovačkim društvima iznosila 821 eur i možemo reći da je to na razini državnog prosjeka. Gledajući prihode i dobit kroz strukturu djelatnosti, najveći udio očekivano ostvarila djelatnost pružanja smještaja i pripreme hrane. Dakle, naša najznačajnija, najveća djelatnost koja pokazuje također vitalne znakove oporavka, struktura, dakle, prihoda 30%, dobiti također zaposlenih, slično. Znači, u svakom slučaju to je naša osnovna djelatnost koja, evo, vidimo oporavak u odnosu na 2021. godinu. Nije pak svima godina za nama zabilježila pozitivan kraj. Direktor Korčulanskog brodogradilišta ističe kako se 2022. često prikazuje puno boljom nego je doista bila pojedinim poduzećima. Rezultati jesu općenito bolji, ali Radiž je jedna od onih kompanija proizvodnih, ja bih rekao, koja je bila 2022. godina ipak teža nego što je to bila recimo firma koja se bavila pretežito uslugama, znači turistam i top, tako da u globalu ovo je jedan dobar gulaš, ima dosta mesa, ali mi smo bili ipak na krompiru, tako da 23. godina je bila, ja bih rekao, poslovanje je bilo negativno, što nije dobro.
Izvukli su, ističe najbolje što su mogli. Povratnička godina obilježila je izlaz iz pandemije, ali i početak ruske agresije na Ukrajinu, koja je poslovanje bacila na koljena. Ja bih rekao da što se tiče i posla i kapaciteti su dobro popunjeni, poslovi su ok, tako da se nadam da će ovo, ja sam rekao, to smo mi u Rađužu, mislimo da je ipak ovo godina pravog oporavka za i proizvodne firme, ne samo ove koje se bave turizmom. Ono što prateći trendove posebno zabrinjava, dodaje Trojić, jeste da je broj zaposlenih u trgovačkim društvima u toj istoj godini bio 6% manje u odnosu na 2019. što je oko 1500 zaposlenika manje. Osjetno nedostaje radne snage iz dana u dan, upravo taj manjak, dodaje, postaje problem broj 1. Provode se istrage nad investitorom u projekt Kupara. Riječ je o dugo najavljivanom projektu koji je do sad trebao biti realiziran, no izmjenjivali su se investitori, a s time i pomicali rokovi završetka, to jest i samog početka radova. Načelnik općine Župa Dubrovačka mišljenja je kako istraga ne bi trebala utjecati na projekt, a otkrio je i kako je investitor bio zainteresiran za rušenje kompleksa već ove sezone. Investitor u projekt Kupara, singapurski milijarder, pod istragom je sa tamošnjim ministrom prometa. Radi se o vlasniku tvrtke HPL koja je preuzela 90% vlasništva i obnovu razrušenog kompleksa Kupara. Načelnik općine Župa Dubrovačka Silvio Nardelli tvrdi kako istrage investitora ne bi trebale ugroziti obnovu kompleksa. Imam saznanje da radi se o svojevrsnoj istrazi vezano uz većinskog vlasnika tvrtke HPL iz Singapura, koja je među ostalim u cijelom svijetu vlasnik, odnosno ima sklopljen ugovor sa vladom Republike Hrvatske po pitanju prava gradnje i koncesije na pomorskom dobru u Kuparima, i ovdje i u Hrvatskoj je i registrirana firma Kupari Luxury Hotels. Inače, rekonstrukciju Kupara aktualna župska vlast obećava godinama, a dosad se uglavnom samo mijenjalo vlasništvo. Pomak je svakako nedavno potpisivanje dodatka ugovora s resornim ministarstvom, a riješeni su i problemi izmještanja vodotoka Tarante. Po meni stvar ide u najboljem redu. Mi ispunjavamo našu obavezu, a to je donošenje urbanističkog plana uređenja za Kupar 1, dakle novog plana, izmjena i dopuna, bolje rečeno. I upravo smo prije par dana imali sastanak u Zagrebu, dakle stvari teču po onom planiranom dinamikom i po meni sve u najboljem redu, i nadam se da ovo događanje neće imati nikakvog utjecaja na realizaciju projekta Kupar. Nakon urbanističkog plana uređenja, investitor se ugovorom obvezao na rok od 12 mjeseci za ishođenje građevinske dozvole, a potom i na rok od 48 mjeseci, odnosno 4 godine, za realizaciju projekta. Nardelli ističe kako je investitor u više navrata pokazao da ima ozbiljne namjere s Kuparima. Prema svim onim upitima koje dobivamo od investitora, to je u smislu, čak i za ovu turističku sezonu smo imali upite o mogućnosti rušenja svih onih objekata koji su predviđeni za rušenje, tako da je uistinu, evo još jednom ponavljam, vjerujem da se radi o uistinu ozbiljnoj tvrtki, ozbiljnim ljudima koji su spremni realizirati tako jedan značajan projekt kao što su Kupari, i da ćemo u konačnici ovdje u Župi Dubrovačkoj, odnosno Dubrovnik, ili recimo bolje rečeno cijela Hrvatska, dobiti nešto što još uvijek nemamo, a to je Four Season. Iako je investitor bio zainteresiran, rušenje ipak neće ove sezone, a vjerojatno neće niti na jesen. Kako navodi Nardelli, odlučeno je kako se prvo treba ishodovati lokacijska dozvola. A tu lokacijsku dozvolu se može dobiti tek nakon stupanja na snagu urbanističkog plana, a ja se nadam da će investitor biti spreman za dobivanje lokacijske dozvole, odnosno sa pripremom cjelokupne dokumentacije, kako bi se ta lokacijska dozvola dobila čim prije, dakle ma po donošenju urbanističkog plana, i nakon čega investitor može nesmetano krenuti sa rušenjem i početkom realizacije projekta Kupari. Otvaranje Kupara najavljivalo se u 2020. a nakon posljednjeg potpisivanja dodatka ugovora kao novi rok se spominjala 2025. Trenutačno sve ovisi o izmjenama i dopunama urbanističkog plana uređenja. Ipak, s obzirom na godine čekanja, čini se da se pitanje ovog projekta posljednjih mjeseci konačno bar malo pokrenulo. U nastavku slijedi blok vijesti u kojem donosimo detalje o novom cestovnom projektu na području Metkovića, ali i dobre vijesti za mlade poduzetnike koji traže prostor za početak svog poslovanja. Ovih dana na graničnim je prijelazima povećana gužva uslijed smjene gostiju na području naše županije. Kolone se očekuju tijekom vikenda od sredine srpnja pa sve do kraja kolovoza. Iz policije su poslali apel vozačima i pozvali ih na povećan oprez, ali i korištenje alternativnih graničnih prijelaza.
Ja bih iskoristila priliku da pozovem građane da prilikom planiranja svojih putovanja izbjegavaju, ako je moguće, ova vršna opterećenja dane vikenda, znači petak, subotu i nedjelju, a također da uključuju i prometne pravce druge alternativne, recimo na granici sa Crnom Gorom, osim graničnog prijelaza Karasovići, da koriste granični prijelaz Vitalinu, na primjer. A recimo na granici sa Bosnom i Hercegovinom, evo zaleđu grada Dubrovnika, osim graničnog prijelaza Gornji Brgat, da mogu koristiti prometne pravce koji uključuju recimo granični pravac Čepikuće, Slano i Moticu, koji se za vrijeme turističke sezone prekategoriziraju u granične prijelaze gdje je dozvoljen promet, međunarodni promet putnika. U dolini Neretve recimo da se izbjegnu prometni pravci koji su opterećeni u gradu Metkoviću, mi preporučujemo da se koristi granični prijelaz Nova Sela. Ovog tjedna obilježen je Dan grada Metkovića i blagdan Svetog Ilije. Tim povodom održana je svečana sjednica gradskog vijeća tog grada, na kojoj su nazočili župan Nikola Dobroslavić, njegov zamjenik Joško Cebalo i pročelnica Žaklina Marević. Na sjednici su dodijeljene nagrade ovogodišnjim laureatima, i to nagrada grada Metkovića za životno djelo posmrtno Dragici Krnjači, sestri Magdalis, nagrada Ždral u području sporta rukometnom klubu Metković Mehanika. Goran Martinac je dobio nagradu Narona u području kulture, Ljiljana Jelčić nagradu Narona u području obrazovanja, te udruga Otac Ante Gabrić nagradu Sveti Ilija u području socijalne skrbi. Potpredsjednik Vlade i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković i ravnatelj Županijske uprave za ceste Ivo Kaštelan potpisali su u Metkoviću ugovor o reguliranju međusobnih odnosa na projektu izgradnje spojne ceste od Županijske ceste u naselju Vid do državne ceste u naselju Nova Sela. Nositelj ovog projekta je Županijska uprava za ceste, a za koordinaciju svih aktivnosti vezanih za njegovu realizaciju određuje se Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Ukupan iznos sredstava potrebnih za provedbu ovog projekta procjenjuje se na iznos od 14 milijuna eura, te će u cijelosti biti osiguran u državnom proračunu Republike Hrvatske. Centar za poduzetništvo objavio je javni poziv za subvencionirano korištenje dva poslovna prostora u poduzetničkom inkubatoru Dubrovnik površine 12 i 20 kvadratnih metara. Pozivaju se zainteresirani poduzetnici početnici koji posluju do 3 godine, a kojima je potreban poslovni prostor da se prijave i ostvare pravo na subvencioniranu cijenu najma prostora te stručnu i savjetodavnu pomoć u poduzetničkom inkubatoru. Subvencija u prvoj godini inkubacije iznosi 70% komercijalne cijene, u drugoj godini 50%, te u trećoj godini inkubacije subvencija iznosi 30% komercijalne cijene. Javni poziv nalazi se na web stranici poduzetničkog inkubatora Dubrovnik. U posljednjem dijelu ovotjednog županijskog impulsa donosimo razgovor s pročelnikom jedinstvenog upravnog odjela u općini Župa Dubrovačka, Jura Marićem. Je li Župa poželjno mjesto za život, koji su noviteti, a koji planirani projekti, pogledajte u nastavku. Ranije ovog mjeseca susreli ste se sa predstavnicima vlade, primili ste ugovor o darovanju zemljišta. Možete li nam reći više detalja, koja je namjena tog zemljišta i koliko vam znači taj ugovor? Znači nam radi se o zemljištu koje već koristi nogometni klub Župa Dubrovačka, planirani sportsko-rekreacijski centar Čibača. Zemljište je do sad bilo, moram priznati, u najmu, smo ga imali od države za simboličnu svotu. Naravno, dok se riješi imovinsko-pravni odnosi, to smo uspjeli nakon par godina dovest u red, tako da je, radi se o nekih 24.000 kvadrata već postojeće zone, istog razloga je bila tabularna isprava. Nama znači poprilično, s obzirom da je jedan od projekata koji je praktički glavni projekt je već i završen, to je upravo prva faza izgradnje sportsko-rekreacijskog centra, odnosi se i na tribine i na prateće objekte i uređenje naravno i parkinga i same ceste koja je uz tu zonu. Dosta je kompleksno jer je s jedne strane bujični vodotok Tarante, s druge strane Žuvinjak, tako da koji su aktivni, koji rade, ne smiju se zanemariti, tako da nije jednostavno bilo ni isprojektirati, a da u isto vrijeme
funkcionira sam centar, u koji je zadnje vrijeme dosta i uloženo i od strane općine i od strane države, moram priznati, HNS-a, s obzirom da je novi glavni teren je stavljena je, ajmo reći, ta nova trava, takozvana, koja opet zahtjeva svoje održavanje. Veliki pomoćni teren je s umjetnom travom, mali teren, ali opravdanja ima, s obzirom da je preko 350 djece trenutno trenira u više uzrasnih kategorija. Samo prošle godine je bilo, prema riječima predsjednika kluba, znači preko 360 službenih utakmica, bez turnira, bez prijateljskih utakmica, tako da opravdanje je poprilično, iako što se tiče djece, mi smo, ja mislim, tu i najpotentnija općina. Dvorana nam je puna i taj sportski dio funkcionira, i ovaj nogometni i dvoranski, jer smo, ajmo reći, odlukom sve termine koje se odnose na djecu u osnovnoj školi i na bilo koju vrstu sporta koja koristi, stavili da nema naplate termina, tako da općina pokrije dio troška školi koji dođe do toga. A s druge strane, nažalost, škola nema dodatne prihode, jer nema mjesta ni za ove veterane, ni za rekreativce koji bi plaćali pun iznos. Ali to je neka cijena koja se isplati. Ja mislim, platiti, s obzirom da je u školi 950 djece, a s obzirom po novim podacima od vrtića, od 550, mislim da će biti još, još veći broj. Sad ste nam spomenuli određene sportske projekte. Koje biste nam još projekte izdvojili sa područja općine Župa Dubrovačka? Ovo je zadnji projekt, dosta je važan radi djece, ali to je u biti nadogradnja ovoga svega što nam je, nije prioritet u pitanju svakako života, ali tu na prvom mjestu svakako tri su stvari iz moje perspektive na prvom mjestu. To su aglomeracija Župa Dubrovačka. Taj ugovor je potpisan sa, to jest vodovodi Hrvatske vode su nositelji tog projekta, skoro 10 milijuna kuna je taj projekt koji obuhvaća, to je u biti ista stvar kao u gradu, a sad koja je došla na realizaciju građevinskog dijela. Ovo je ugovor za projektiranje cjelovitog sustava vodoopskrbe i odvodnje Župe Dubrovačke. Vodoopskrba je tu u boljem stanju jer postoji, znači na cijela župa ima sustav, negdje je on za popravke, rekonstrukciju, ali ajmo reći da ga ima. Dok s kanalizacijom to nije slučaj, nažalost, samo ovaj obalni dio župe je spojen, dok cijeli ostatak unutrašnjosti župe, Čibače, Postranja, Soline, Plat, nažalost, nisu kvalitetno spojeni. Tu imamo ogromnih problema, međutim, nismo čekali ni tu aglomeraciju, nego smo u dogovoru imali separatne projekte, pa smo prvu fazu, koja je bila najgora od Kupara do upravo do VNK Župe, i napravili natječaj i izveli. Nadam se za drugu fazu da ćemo dobiti građevinsku dozvolu sad u devetom mjesecu, a nakon toga krećemo direktno imamo sredstva u proračunu za raspis natječaja za izgradnju te druge faze. To je dio aglomeracije, ali smo na neki način dogovorili da idemo, da će provjera biti retroaktivna. Radimo po istim principima javne nabave kao za aglomeraciju koja je malo stroža, ali s time ne čekamo. I na tom istom prvom mjestu su definitivno škola i vrtić. Vrtić je nama veći prioritet jer je općina osnivač vrtića, tako da je direktna obveza. Međutim, tu smo opet došli, nažalost, u situaciju da smo, župa, mislim, jedna koja nema listu čekanja, gdje smo doslovno, imamo zadnje, smo tri prostora u Sheratonu najmili, skoro 300 kvadrata, koje nas poprilično koštaju mjesečno, međutim, to je napravljeno s razlogom da bi mogli primiti taj ostatak djece koji se povećava svake godine. Nažalost, onda imate situaciju da se u našoj državi stvari gledaju na globalnoj razini, ne na direktnoj, tako da smo u natječaju koji je proveden, mi, gledano novinarski po naslovu, dobili ogromna sredstva, 17,2 milijuna kuna. Međutim, trebali smo dobiti puno više, ali mi nismo ušli u kriterije da se vrednuju prostori koje mi plaćamo. To je bilo bravo za općinu, a sve ostalo, ovaj manji dio kao djece koji po popisu ostaje, zato smo dobili novac. Tako da, u stvari, tih 17 milijuna kuna nama nije po sadašnjim cijenama niti pola u stvari tog vrtića, koji će onda doći do toga da ga općina mora iz ili proračuna, što je nemoguće praktično, ili iz kreditnih sredstava. Dobro, mi nismo zaduženi, tako da i to opcija, i načelnik i vijeće su to, ajmo reći, amenovali, tako da se krenulo u taj projekt. Sad bi trebao kroz 15 dana ići natječaj za izradu projektne dokumentacije, koji sam on je 350 tisuća eura za taj novi vrtić. I imamo školu koja isto puca po šavovima, ona je osnivač je županija, međutim, djeca su naša, tako da jednako nas to brine kao i ostale, gdje projekt dogradnje čeka, isto na neki način zbog loše komunikacije i sporosti malo i administracije, gdje ne možemo
prevelika smo škola da bi ušli u okvire s kojima je država navikla raditi. Znači, država nema na cijelom prostoru države nema ovoliko škola s preko 900 djece i onda su u kriterijima neke manje škole i tu to ispada jednostavno. Međutim, kad uzmete Cavtat, koji definitivno zaslužuje s obzirom na stanje da prvi dobije školu, kad uzmete Župu Dubrovačku, to su stvari koje mora biti, ajmo reći, onako klišeom rečeno, povjereni koji će se baviti sa takvim školama. Znači, to su škole gdje, i Konavle i Župa gdje raste broj djece i to se ne može promatrati na način, aha, to je prosječna škola, pa ćemo napraviti dvije učionice, to je to. Kad imamo problem sa 950 djece i sa standardima koji su nametnuti otprilike da bi nam trebalo još, ne znam, 5 hektara zemljišta da bi to napravili. A onda dolazimo do situacije kad to napravimo da nema ko raditi. Jer država ne da odobrenje za nedostaje čistačica. Mislim, ne može privatna firma dobiti, naći nekoga za takve poslove, a kamoli da neko, tako da to sve jedno drugo vrti u krug, ali evo, nismo stali sa nijednim od ovih projekata, nego se borimo, tako da ćemo i nastaviti. S obzirom na sve što ste spomenuli, je li danas Župa Dubrovačka poželjno mjesto za živjet, pogotovo recimo za mlade obitelji? A dobro, ja sam tu subjektivan, ja se tu i rodio i odrastao i ne bi to mijenio tek tako, ali ljepše je nekad čut kad neko sa strane to pohvali, to su nedavno i načelnik i susjedni nam načelnik Božo na sjednici vijeća hvali jednoga drugoga da jednoga kude u Župi, a hvale u Konavlima i obrnuto jer svugdje je drugačije, ali po priljevu ljudi ove neke srednje generacije koja, ja to gledam na način kad neko ima djecu u vrtiću i u školi da je puno konkurentniji sa izjavama nego neko, to se meni način nekad i naljuti, koje taj dio prošao pa ga ne muči toliko kad je termin, kad je škola, kad je dopunska, kad je ovo, kad je ono, nego malo bolje sagledava, dosta njih je, ajmo reći, zadovoljno i dalje se seli u Župu. Problema ima poprilično, ali po mome ako ova aglomeracija i škola i vrtić profunkcioniraju u narednih par godina, nećemo se lagati da će biti brže, onda je to otvara poprilično. Jer onda nam se oslobađa i zaklada koja je predviđena za knjižnicu. Oslobađa se stara škola na Kantulama, da sve ove nadogradnje u stvari imaju svoje mjesto. Za udruge, za umirovljenike, za dodatne sportske klubove, a to je ona priča sa početka sportski centar Čibača. To je sve super, ali prioritet je zato što se sad uspjeli smo riješiti zemlju, imamo projekt i prijavljen je u ITU mehanizmu, tako da će vjerojatno biti novca za to, tako da nećemo odustajati ni od toga, nego ćemo i to pokušati izgurati. Hvala vam lijepa na razgovor. Nema na čemu i drugi put. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji, pratili ste Županijski impuls. Do sljedeće nedjelje, lijep pozdrav!